Šimo Ješić ugledni je književnik i jedan od najpoznatijih bosansko-hercegovačkih dječjih pjesnika, čija su djela i danas obavezan dio školskih lektira. Knjige je zavolio vrlo rano, a kako je jednom prilikom i sam rekao, nije ni imao izbora. Nisu imali radio, a televizor je prvi put vidio tek kad je bio 8. razred osnovne škole, pa su knjige bile njegov jedini prozor u svijet. Cijeli svoj život posvetio je djeci i radu sa djecom, a svojim književnim djelom i kulturnim angažmanom godinama doprinosi razvoju i afirmaciji dječje književnosti u Bosni i Hercegovini i regiji. Njegova djela zastupljena su na svim kontinentima, prevođena su na brojne strane jezike. Tvorac je najznačajnijeg festivala dječje književnosti Vezeni most, a uz jubilej i 50 godina spisateljskog rada stigla je i vijest da je po drugi put nominovan za najprestižniju svjetsku nagradu za dječju književnost Astrid Lindgren. Sa ovim istaknutim tuzlanskim književnikom razgovarali smo neposredno pred književno veče koje je upriličeno u organizaciji Biblioteke i Centra za kulturu i informisanje Srebrenik. Obilježili ste i uljepšali djetinjstvo mnogih. Sada kada se osvrnete unazad u ovih proteklih 50 godina, čega se ono najviše sjećate, što vam je najviše ostalo u sjećanju i na što ste najviše ponosni? Puno pitanja odjednom. Uvijek ostane u najboljem sjećanju ono prvo, kao što je prva ljubav, kao što su sve prve stvari koje su nam se u životu dogodile, pa tako i meni ta moja prva knjiga. Njen nastanak, njeno pojavljivanje, zdravica na kraju djetinjstva i njena prva prezentacija u mom razredu 8. A, osnovne škole u Kiseljaku, dakle prije tačno 60 godina, na kraju kad smo primali svjedodžbe o završenoj osnovnoj školi, onda je svaki moj drug i drugarica iz razreda dobili su po jednu knjigu, tu jednu zbirčicu sa mojim potpisom. A unutra su bile mali portreti mojih drugara i drugarica iz cijelog 8. A i to onim redom kako smo sjedili u klupama, od prve klupe do prozora, do zadnje klupe do vrata. Ja sam bio u trećoj klupi u srednjem redu, a do mene je sjedila Slavica Božić, jedna djevojčica koju je bilo zaljubljeno pola škole, to smo bili. To ta u kojoj ste vi bili. Pa pola škole, to je ono koji su bili dječaci i pola škole je nije voljelo, to je ono, to su bile djevojčice, zavidjela je. Bila je jako, jako lijepa i ta prva moja knjiga je nastala iz te prve ljubavi treći put, jer to je bila moja prva ljubav treći put, jer prije toga sam imao iskustvo, dva puta sam se prvi put zaljubljivao prije toga, da. I o tome ja pišem u svojoj knjizi prva ljubav treći put. Kad je ona izašla, moj unuk pročitao naslov pa kaže, djede, kako može prva ljubav, pa treći put, može. Ja sam to objasnio i meni djeca počesto to pitaju, ali ja sam na jedan fini duhovit način objasnio kako se to dogodilo. I toga se najviše, evo u ovoj godini kad obilježavam 50 godina umjetničkog rada, toga se nekako najsimpatičnije sjećam, sa nekom emocijom koja je malo drugačija od ovih drugih sjećanja. Naravno, bilo je mnogo drugih stvari. A na što sam ponosan? Pa ponosan sam možda na to što trajem tako dugo u generacijama, pa se dogodi, pa se i to u današnjem vremenu, da, to nije mala stvar, pa se dogodi vrlo često da na susrete gdje dođem da održim književni čas ili promoviram svoju neku novu knjigu, dođe baka koja je dovela unuku, a s njima dođe još i mama ili otac kojima sam ranije potpisao knjigu. Znači, od generacijski se ne mijenja taj odnos prema onome što ja nudim toj književnosti za djecu, odnosno šta u toj književnosti čini mi se korespondira sa tim generacijama. I objektivno ovako kad pogledamo, djeca se ne mijenjaju. Mijenja se samo okolnosti i vrijeme, ali djeca su uvijek ista i one osnovne stvari, one temeljne ljudske vrijednosti, one su uvijek iste. Ljubav je uvijek ista, poštenje je uvijek isto, dobrota je uvijek ista.
I ako vi to neprekidno nudite, onda vam se to mora na neki način i vraćati. Ako nudite zlo, ako nudite nasilje, ako nudite tako neke strašne stvari, onda će vam se to vjerovatno nekad vratiti na taj način. A djeca su čudesna stvorenja. Ona, tako su u svakom vremenu, ona su jednako osjetljiva i vrlo, vrlo pošteno reaguju na ono što im se nudi. I ako si iskren u tome, onda nemaš strah da ti se to neće nekad vratiti. Dobro. Da, to je upravo bilo i moje naredno pitanje, ali prije toga evo da razriješimo još jednu dilemu. Jesu li stihovi upućeni toj Slavici bili vaši prvi stihovi ili je to počelo sve mnogo ranije? Sjećate li se svog prvog stiha koji ste napisali? Nisu bili prvi stihovi, ali jesu bili onako, da kažem, malo ja. Prvi su se pojavili ranije o nekom suncu koje kako je prizor veoma lijep, suncu je mačak stao na rep, na krovu. Tako da je, sjećam se tih prvih stihova naravno. U osnovnoj školi je postojala literarna sekcija i mislim da su te sekcije u školama, bar u ono vrijeme, imale značajan ili izuzetno značajan putokaz su bile za ono što je kod djece probuđeno kao talenat. Pa ako je, ne znam, sekcija za glumu, onda taj glumački talenat, djeca ako su se tu počela oblikovati, onda su i kasnije nešto napravila, ako je u literarnoj, ako je likovno i tako dalje. Dakle, sekcije su u to vrijeme bile zaista mjesta gdje su se djeca mogla izraziti, gdje su mogla pokazati talent, ali gdje su se mogla i razvijati. Mene je nastavnica Donka Maričević primijetila kao talentovanu dijete, naravno i pismenim radovima koje smo u to vrijeme radili, pa me je pozvala u literarnu sekciju i uključila, i kako se to dogodilo, tako se ta ljubav i prema knjizi i prema vlastitom nekakvom izražavanju svijeta oko sebe i u sebi njegovala, razvijala, i eto traje i dan. I ako Bog da, trajaće još pa makar 50, pa poslije šta bude, i nadamo se da vas neće izbaciti iz školske literature kao brojne pjesnike, nego nekako je teže i zahtjevnije pisati za djecu, a vjerujem da je i najljepše, jer djeca su najiskrenija publika i uvijek dobijete baš onako iskrene i reakcije i sve ostalo. Teže nije, ali zahtjevnije jeste. Teže nije zbog toga što to onaj ko to radi, ko se time bavi, ko radi to iz srca, i meni je to u stvari igra. Meni je sve što sam napisao, napisao sam tako lagano, ali zahtjevnije jeste, jer ta literatura koja se napiše za djecu, ona nije namijenjena za djecu i nikad ti ne možeš sjesti kao, sad ću ja sjest pa ću napisati nešto za djecu. Ako tako priđeš tomu, kad dođeš u tu poziciju da eventualno to radiš, onda se to odmah vidi na rezultatu. Piše se, dakle, izražava pisac sebe onakav kakav jeste, i ono što je iznutra to dođe i na papir, a što se u tome prepoznaju ili što to prepoznaju i jedni i drugi i treći, to je samo vrijednost te literature, i to je možda i tajna takve literature zašto ona dugo traje. Jer ona, ja obično kažem, ne pišem za djecu, nego za djecu i osjetljive. Ili za djecu u najboljim godinama. To je recimo možda jedna dobra definicija. Djeca mogu biti i u 90. godinama života, 80. u mojim godinama, 60. U čovjeku se može probuditi nešto nevino djetinje, igrivo djetinje, pošteno djetinje i tako dalje. To takve vrijednosti su u stvari ono što nas čini djetinjastim i djetinjim i dobrim i plemenitim i sve ono što djetinjstvo u stvari jeste.
Da, evo, kažu mi da treba da skratim, a imala sam tako puno pitanja za vas, ali moram evo pred kraj da spomenem i festival Vezeni most koji će ove godine biti održan 16. put po redu, ako se ne varam, negdje 22. oktobra počinje. Šta nam pripremate ove godine? A da, dobro je to pitanje jer svih ovih 50 godina koliko sam se bavio književnim radom, ja sam istovremeno gotovo istu energiju koliko sam ulagao u promoviranje svoje književnosti, dakle onog autorskog, uložio i u promoviranje književnosti mojih kolega, prijatelja i inače u promoviranje knjige, dječje knjige prije svega, pa sam osnovao i izdavačku kuću Bosanska riječ koja je to radila i osnovao društvo prijatelja knjige Mali princ prije 16 godina i tim osnivanjem te nevladine organizacije počela je i ta serija okupljanja i dodjeljivanja nagrade Mali princ i okupljanja pisaca. To je jedina regionalna nagrada i najznačajnija u dječjoj literaturi. Dakle, okupljamo pisce sa našeg jezičkog prostora, biramo svake godine najbolju knjigu za djecu i dodjeljujemo nagradu Mali princ. Dodjeljujemo nagradu Mali princ za stvaralački doprinos u razvoju dječje literature u Bosni i Hercegovini. Ove godine je to dobio Kemal Mahmut Efendić, da to kažem. A Vezeni most smo prošle godine imali 15. put jubilarni, a ove godine je 15 plus 1, dakle 16. put. I one uobičajene stvari koje nosi taj festival bit će i ove godine. Imamo gosta ilustratora ove godine, to je Emir Durbišević, jedan sjajan mlad slikar iz Sarajeva koji će imati svoju izložbu. Imamo raspisan literarni natječaj za najbolje literarne radove učenika sa područja cijele bivše Jugoslavije. Imamo predstavljanje pisa koji je dobio nagradu, dakle njemu portret tog pisa, nekoliko umjetničkih radionica, kreativni maraton, parada likova iz bajki sa maskama i kostimima i naravno završno svečanost, to će biti svečanost u Kaleidoskopu, ovom našem kinu u Tuzli, gdje ćemo dodijeliti nagradu Mali princ i za stvaralački doprinos, dakle za životno djelo i izabrati najbolju knjigu u regionu. A ne smijem zaboraviti, to je jedan od najznačajnijih dijelova našeg festivala, to je susreti pisaca u cijelom kantonu, svih 8 biblioteka, koje godinama obilazimo, pa i Srebrnik, svake godine smo ovdje. Pisci idu ranije smo to zvali Sve niče iz priče, taj dio program Sve niče iz priče, a ove godine, pošto je izišla knjiga našeg dragog pjesnika Zečira Hasića, knjiga mu se zove Pjesme koje obaraju snogu ili bar misle da to mogu, mi smo te susrete naše nazvali ove godine tako, susreti koji obaraju snogu ili bar misle da to mogu. Lijepo, bit će jako zanimljivo. Eto, imat ćemo i priliku i da nastavimo gdje ovdje stajemo večeras sa ovim našim pitanjima. I evo za kraj, nekako u današnje vrijeme ove moderne tehnologije i svega ostaloga čini se da se sve manje čita, u prilog tome idu i neke šale, poput one, bila sam na sajmu knjiga u Sarajevu, kupila dva džempera i par pari cipela i tako dalje. Pa evo neka vaša poruka za kraj svima onima koji ovo gledaju, kako da im probudimo tu želju za čitanjem. Djeci, što ponudite, to ćete od njih dobiti. Ako ih od malih nogu, dakle kad ih uspavljujemo sa knjigom u ruci i tim glasom koji on čuje, imat ćete od njega i kasnije čitaoca. Mi smo sretni što imamo tehničku razvijenost, što imamo tu moguću komunikaciju. Tehnička pomagala, kao što je i ovaj naš razgovor, trebalo bi da bude u službi popularizacije knjige i čitanja, a ja djeci kažem samo ovo, svaka knjiga, i roditeljima to kažem, svaka knjiga je u stvari otvaranje prozora. Pa ako hoćete da držite dijete u zatvorenom prozoru, u prostoru koji je sa ustajalim zrakom, nemojte mu dati čitati. Ako mu date knjigu, vi kao da ste mu otvorili prozor i djeca mogu biti informiranija sa ovom novom tehnologijom i jesu. Saznaju mnogo brže nego što smo mi u ono vrijeme, ali neće postati bolji ljudi
ako ne čitaju. Ko ne čita nije cool, da. Ko ne čita nije cool, da. U prijatnom razgovoru vrijeme je prosto proletjelo, zbog čega je veče sa omiljenim pjesnikom kasnilo, ali su naši sugrađani u prepunoj plavoj sali Centra za kulturu i informisanje strpljivo čekali, jer znali su da će se čekanje isplatiti i da će ovo biti prijatno, zanimljivo i nada sve korisno veče. Profesor Zejčer Hasić, koji je ove večeri bio u ulozi promotora Ešićevog jubileja, istakao je da su djeca najvrijedniji, najljepši i najčistiji čitaoci i isto takve duše i da je za njih najljepše pisati. Šimo to radi već 50 godina, a ja sam ubeđen da će i naredne 25 godina isto to raditi i da će neka druga djeca pristati svečano 75 godina rada. U realizaciji programa učestvovali su i učenici prve i druge osnovne škole Srebrenik, osnovne škole Rapatnica i mješovite srednje škole Srebrenik. Recitujući Ešićeve stihove, prisutnima su vratili uspomene na neka ljepša i bezbrižnija vremena, a samom pjesniku izmamili su i suze, i to pjesmom o Srebreniku, još jednim u nizu njegovih autorskih dijela. Nizali su se tako stihovi iz 5 decenija umjetničkog rada Šime Ešića. Šila, crkutala bi od jutra do mraka. Jeste, da nema kobaca i svaka, da nema pušaka, prački i zločestih dječaka. Pa šta bi ti radije bila? Hajde, smisli pa reci. Ja bih radije bila riba u rijeci. Riba u rijeci? Ludice, a ribari, a mreže, a udice, pa razni krivolovci, pa zagađivanje rijeka, nema tu lijeka. Pred kraj ove prijatne književne večeri učenici su Ešiću uručili prigodne poklone te mu još jednom čestitali jubilej. Dragi naš Šime, hvala ti za sve pjesme i priče što si ih pisao za nas, učenici i uposlenici druge osnovne škole i Srebrenika. Književno veče završeno je sevdalinkom Zapjevala sojka ptica, koju su učenici pripremili specijalno za dragoga gosta. A i kako bi moglo završiti drugačije nego pjesmom u gradu koji je nadaleko poznat upravo po pjevačkim talentima. Neki kažu da Šimo Ešić drži regionalni rekord od nekoliko desetina hiljada potpisanih knjiga čitaocima. Koliko ima istine u tome ne znamo, ali ono što sa sigurnošću možemo tvrditi jeste da je u Srebreniku toj impozantnoj brojci dodao još nekoliko stotina potpisanih knjiga.